Dragi moji gledatelji, u današnjoj emisiji ću vam preporučiti jedan izvanredan čaj koji po svim znanstvenim studijima ima nevjerojatne mogućnosti sprečavanja nastanka raka. Ovo se specijalno uzima kao preventivan dio zdravog načina života pa da spriječimo najgore bolesti modernog čovjeka kao što su recimo rak dojke, rak pluća, recimo rak debelog crijeva i slične vrste problema koji su jedan od najvećih bolesti, najvećih zapravo uzroka smrti modernog čovjeka. Danas sam preporučujem kineski čajevac ili Camellia sinensis, to je zimzeleni grm ili niže stablo iz porodice Chaerkithiaceae. Stab biljke može u prirodi narasti od 12 do 15 metara u visinu, iako se u uzgoju održava na optimalnih 1 do 1,5 metra. Najvažnije skupine su kineske Camellia sinensis var sinensis, indijske sorte Sinensis var assamica, latinsko ime Camellia, dane u čast Isusovcu i botaničaru Georgeu Josephu Camalu od 1661. do 1706. Ima vrste sinensis kineski, ukazuje da potiče biljka iz dalekoga istoka. Čajevac je prirodno rasprostranjen na području južne te jugoistočne Azije. Danas se uzgaja u tropskim i subtropskim područjima diljem svijeta. Kineski čajevac Camellia sinensis prirodno dolazi u planinskim obroncima u kineskoj pokrajini Yunnan, gdje se nalazi na samom jugu države. Dakle, danas govorimo o jednoj izvanrednoj biljci koja se naziva čajevac, koja je podrijetlom iz same Azije. Vjerojatna biljka u kojima pišemo u mojoj drugoj knjizi koja se naziva Čudesni prirodni lijekovi, drugi dio. O čajevcu ćete moći čitati uskoro, knjiga dolazi u prodaju za nekoliko tjedana, a čajevac kao takav ima nevjerojatne zdravstvene blagodati. Čajevac, ili ćete ga vi prepoznati najbolje kao zeleni čaj. Ključ je da vi uzmete zapravo najkvalitetnije sorte zelenog čaja i onda ćete dobiti nevjerojatne zdravstvene blagodati. Ono što vam zapravo želim reći. Rak je uzrokovan nekontroliranim rastom stanica i jedan je od vodećih uzroka smrti na svijetu. Istraživanja su pokazala da oksidativna oštećenja mogu dovesti do kronične upale, što vodi do kroničnih bolesti uključujući rak. Zeleni čaj izvrstan je izvor snažnih antioksidanasa. Istraživanja su povezala spojeve zelenog čaja sa smanjenim rizikom nastanka raka, uključujući sljedeće vrste: rak dojke. Sveobuhvatan pregled opservacijskih studija otkrio je da su žene koje su bile najviše zelenog čaja imale približno 20 do 30% manji rizik od razvoja raka dojke. Jedan najčešćih karcinoma kod žena, rak prostate. Prema istraživanjima, muškarci koji piju zeleni čaj imaju manji rizik od uznapredovog raka prostate. Kolorektalni rak. Analiza 99 studija pokazala je da oni koji piju zeleni čaj imaju oko 42% manju vjerojatnost razviti sami rak. Prevedeno ovo znači, ovo je jedna biljka koja tisućama godina se koristi na Dalekom istoku. Ima more drugih zdravstvenih blagodati, to ću vam pričati u nekoj drugoj emisiji, međutim ono meni što je interesantno reći za vas je ima snažna svojstva protiv nastanka raka. Jer stanice raka rastu i one na kraju krajeva su zaobišle nešto što se naziva apoptoza. A što je apoptoza? To je dakle nemogućnost odumiranja stanica raka. Jer svaka stanica u našem tijelu ima dakle dio kada ona nastane, raste i odumire i tako mi cijeli život radimo sa našim stanicama. Međutim, ove katastrofalne stanice raka, one su zaobišle taj dio staničnog odumiranja, što znači da ga naše tijelo ne može uništiti. A tu veliku ulogu će igrati specijalna vrsta mača zelenog čaja, koja je najbolja vrsta čaja zapravo na svijetu, jer on ima mogućnost poticanja upravo ubijanja ili samo uništenja stanica raka, što svi itekako želimo. Jednostavan recept za pripremu mača zelenog čaja. Sastojci: jedna žličica praha od mača zelenog čaja, jedna ili pola šalice vruće vode, ne kipuće, oko 70 do 80 stupnjeva. Zaslađivač po želji i izboru: med, javorov sirup ili stevija. Po želji mlijeko ili zamjena za mlijeko: bademovo mlijeko, sojino mlijeko, kokosovo mlijeko. Prokuhajte vodu i pričekajte da se malo ohladi kako bi dostigla optimalnu temperaturu, oko 70 do 80 stupnjeva Celzijusa. Dodajte jednu žlicu mača zelenog čaja praha u zdjelicu ili šalicu kako bi uklonili sve grudvice i osigurali glatku teksturu.
Prelite malu količinu vruće vode, oko 1/4 šalice preko mača praha. Koristite bambusovu metlicu časen ili malu metlicu kako bi dobro promiješali mača prah i vruću vodu dok smjesta ne postane pjenušava i prah se potpuno ne otopi. Taj proces obično traje oko 30 sekundi do 1 minute. Kada mača čaj postane pjenušav, dodajte ostatak tekuće vode, oko 1/4 do 3/4 šalice, ovisno o vašim željama. I nastavite miješati dok se potpuno ne sjedini. Kušajte mačji čaj i prilagodite okus dodavanjem zaslađivača po želji. Miješajte dok se zaslađivač potpuno ne otopi. Ako preferirate kremasti mača latte, potrebno je zagrijati i napraviti pjenu od mlijeka ili zamjenu za mlijeko te dodati u smjesu mača čaja. Mača čaj ima dakle poseban način kako se on pravi u optimalnoj formi. Jednostavno je kupite organski mača zeleni čaj u dućanima zdrave hrane, dodate prvo prah, pomiješate sa malo tople vode, rekli smo ne smije biti kipuća voda i onda vi to konzumirate. Moja preporuka je da ovo pijete recimo jedan puta dnevno 30 dana zaredom, napravite recimo 15 do 30 dana pauzu pa onda opet to možete ponoviti zapravo cijele godine. Mača zeleni čaj je nevjerojatan čaj, specijalno je bitan za sprečavanje nastanka raka. Uz naravno korištenje mača zelenog čaja, apsolutno ću vam preporučiti da prakticirate nešto što se naziva isprekidani post, koji je daleko najzdraviji režim prehrane na svijetu, koji ima značajnu mogućnost sprečavanja nastanka raka i da obavezno u vaše tijelo unosite daleko najvažnije vitamine i minerale za sprečavanje raka. Jedno od najvažnijih vitamina će biti vitamini B skupine, vitamin C, vitamin E, nešto što se naziva cink i nešto što se naziva selen. I da bi ovu količinu svih bitnih minerala i vitamina unijeli u vaše tijelo svaki dan, pa da si date najbolju šansu da budete zdravi, pa čak da smanjite rizik od nastanka raka, preporučit ću vam da kupite broj 1 dodatke prehrani na svijetu koji se nazivaju Fitline. Dolje ispod video zapisa imate nešto što se naziva Fitline link, na njemu odmah možete kupiti nešto što se naziva optimalni set. Što je optimalni set? To su 3 dodatka prehrani koje ćete dobiti u obliku kutija. Jedan dodatak prehrani se naziva Power Cocktail u ovakvoj jednoj kutiji, jedan se naziva Restorate i nešto što se naziva Activise. Ova 3 dodatka prehrani dobit ćete kao jedan dio seta optimalnog koji ćete vi u njemu imati sve bitne minerale i vitamine u vašem tijelu. Pravit ćete ga svako jutro, sa jednom šalicom će se razmutiti jedna mala vrećica samoga ovoga praha u vodi, to se sve lijepo promiješa i u ranim jutarnjim satima popijete nešto što se naziva Power Cocktail sa Optimizom. Ja vam svaki dan počinjem sa Power Cocktailom i Activizom svaki dan, jer vi odmah ujutro ubacujete sve one najbitnije minerale i nutrijente za vaše tijelo. Još jednom, prakticirajte isprekidani post, pijte mača zeleni čaj, redovito koristite Fitline dodatke prehrani, specijalno nešto što se naziva optimalni set i dajte si najbolju šansu sprečavanja najgore bolesti modernog čovjeka. Moji dragi gledatelji, hvala lijepo što me pratite. Bog vas blagoslovio. Blagoslovio i vašu obitelj i prije nego što odete daću vam još jedan izvanredan prirodni lijek za sprečavanje nastanka raka, njega možete otkriti u ovom video zapisu pored mene. Hvala još jednom, vidimo se naravno drugi puta. Lijepi pozdrav!